Kako mogu izbjeći trovanje hranom od školjki? Iako ne postoji siguran način da se potpuno izbjegne trovanje hranom od školjkaša, potrebno je poduzeti korake kako bi se potrošnja učinila relativno sigurnom. Trovanje hranom od školjki najčešće se događa kada se konzumiraju školjke iz vode koje mogu biti onečišćene crvenom plime ili koje su nedavno kontaminirane. Komercijalna industrija školjkaša je regulirana a operacije se redovito pregledavaju tako da je većina komercijalno pripremljenih školjki sigurna za jelo većina trovanja hranom od školjki događa se kada amateri skupljaju i jedu onečišćene školjke također je rizično jesti sirove ili nedovoljno kuhane školjke kao i svaka druga hrana školjke se mogu kontaminirati bakterijama i štetnim mikroorganizmima zbog nepravilnog rukovanja Školjke se uvijek moraju dobiti od uglednih izvora. Nikada nemojte jesti školjke ako niste sigurni u izvor. Sve morske plodove treba pripremiti s opranim rukama i čistim posuđem i u čistom radnom prostoru. Kuhanje školjki temeljito će ubiti mnoge štetne mikroorganizme. Ponekad školjke mogu sadržavati toksine koji su toplinski stabilni i ne mogu se ukloniti kuhanjem. Najbolje je izbjegavati jesti školjke tijekom toplih ljetnih mjeseci, pogotovo ako su crvene plime bile teške. Tijekom crvene plime, populacije fitoplanktona postaju toliko brojne da njihova tijela uzrokuju crvenilo vode. Proizvode se prirodni toksini koje školjke mogu progutati. Kao što su školjke filter hranilice, Njihova tijela mogu akumulirati toksine i uzrokovati bolest ljudi ili životinja koje ih jedu. Trovanja hranom od školjkaša također se može pojaviti kada su školjke onečišćene virusima hepatitisa A ili norvalkom. Osim toga, postoje četiri vrste trovanja školjkama zbog akumulacije prirodnih toksina. Trovanje školjkama zbog amnezije i neurotoksičnosti može uzrokovati bolest, ali nema poznatih smrtnih slučajeva. Izbijanje trovanja školjkašima iz 1987. godine u istočnoj Kanadi imalo je 3% smrtnosti. Paralitično trovanje školjkama je najsmrtonosnije, sa stopom smrtnosti od 1 do 12%. Određene populacije imaju povećani rizik otrovanja hranom od školjkaša. To su djeca i starije osobe osobito ako imaju kompromitrani imunološki sustav. Većina slučajeva trovanja školjkama rješava se sama od sebe, ali treba potražiti liječničku pomoć ako se sumnja na trovanje hranom školjkama. Simptomi nekih vrsta trovanja mogu se pojaviti u roku od nekoliko minuta nakon konzumiranja školjki i uključuju trnce ili spaljivanje usana i jezika, mučninu i bol u trbuhu. Ostale vrste trovanja školjkama, poput hepatitisa, mogu potrajati nekoliko čtjedana da se simptomi pojave. Iako se incidencija crvenih plime i dalje povećava, važno je zapamtiti da je većina potrošnje školjki savršeno sigurna. Budući da komercijalno dobiveni školjkaši podliježu strogim propisima koji se odnose na praksu, javnost i dalje uživa u školjkašima bez pretjerane zabrinutosti. Općenito, prehrambene prednosti konzumiranja školjkaša imaju tendenciju prevladavanja rizika otrovanja, osobito ako se školjke dobivaju komercijalno i temeljito, kuhaju.